prijeteći da veto ide u dva smjera. Jeste li čuli, jeste li vidjeli tu objavu? Što izlaze iz Europske unije? Ne, nego da Hrvatskoj u biti prijeti veto s druge strane. To je sve. O tome se radi, dakle, to su ucijene sve. Pa ne trebamo njihov novac. Biće u Njemačkog ili neće biti nikad. Mislite da nam može u Schengen stopirati? O čemu će on odlučiti? Mislite da on jedini što odlučuje? Možda i više ljudi u Švedskoj različe tako, bez obzira što on je... Ali prosite, ja sam hrvatski predsjednik. Mi smo se negdje nesporazumeli. Ja sam hrvatski predsjednik. Ali sami ste rekli... Ja sam sad došao iz Delnica, dakle, gdje je ono, pola poginulih u specijalnu postrebi, u ratu su rođeni u DiH. Ili skoro pola, drugi su porijeklo. Nacija koja to zaboravlja, osuđena na propast. Uopće me ne zanima što je rekao nekakav, inače, zatucani islamofob i ultranacionalist švedski. Neka se taj novac kupi i neka spava na njemu. Ako je rasprava na toj razini. Mislite da ovo dobar način da se Bosna i Hercegovina stavi na nekakav međunarodni fokus? To je jedini način. To je jedini način i svako ko to ne razumije, ne razumije što je Hrvatska. Ovo je jedini način i ovo je vjerojatno zadnja prilika. Ja ne znam je li danas Šarni Šel, nakon što se najoče ovako u Beogradu sa Vučićem, otišao i do Mostara, ali Šarni Šel i tako ne odlučio ničem. Dakle, to je Plenković, ako ne var bio. Ponovno da Hrvatima u Bosni i Hercegovini malo rakije uspe u mlijeko, pa na dudu. Charles Michel odlučuje onoliko koliko je odlučivao i Donald Tusk, koji mi je opisivao šta radi o čemu odlučuje, da smo se družili. Dakle, još Plenković skupljao blogine po ono. Znači, slažete se zapravo sa Plenkovićovom konstatacijom da Michel ne dolazi zbog vas, nego zbog Plenkovića? Da je to neko ozbiljno. Dakle, premijer Plenković je jučer rekao da je zapravo vaša agenda naštetiti HDZ-u, naštetiti HDZ-u BiH, naštetiti Hrvatima u Bosni i Hercegovini i spriječiti širenje NATO-a. Ne, Plenković je ruski čovjek, on je ruski liferant. Dakle, tko je Agrokor koji je ukraden Todoriću? O Todoriću posljedno možemo razgovarati, to je otet o Todoriću. Tko je liferovao i omogućio da se par ljudi kriminalno obogati nego Plenković? Zbjeregateljni bank Rasiji, znate šta je to? Sberbank. Gdješnja trgovi bank, Majska trgovinska banka. Dakle, oni su postali vlasnici ogromnih resursa u Hrvatskoj, zahvaljujući Plenkovićevom kapitulanstvu. Vjerojatno uzeo i proviziju za to. Idemo malo fantazirati sada. Je li to optužba? Da. Dakle, kako je to završilo u ruskim rukama? Recimo, ja bih očekivao od nekakvog rodoljupca kao što je Bašenković, da 2017. i 18. godine, to je 4 godine nakon aneksije Krima, kaže Rusima i Putinu, nećeš razbojniče, ovo mi uzimamo, ti me tuži, goni pravdu, pa ćemo se naći na sudu. Umeđu vremenu bi izbio rat, Rusi bi ostali bez ičega. Agrokor bi bio hrvatski. Dakle, Plenković je ruski liferant i uz to omogućio da par ljudi opljačka 10 miliona eura i da se to stavi u džep. Jer sam imao od toga nekakve koristi, ne znam, ali imam razloga sumnjati. Kao i u slučaju ovog Banožića, gdje se sad bavimo time, je li on sebi dao neki stan ili nije. Mislim, on je sitni lopov za početak, dakle sigurno on tamo nešto muljao i maznao se i uredio taj stan, jer to primitivac kad dobalavi u veliki grad, to prvo hoće. Dakle, Gundulićeva, novo omlovljena zgrada, toga pali. Neću otići u Prečko živjeti, ko moji ministri, ne. I drugo, dakle, da sad govorimo o tome je li on prekršio nekakve principe prema povjerenstvu. Ja sam upozorio da povjerenstvo funkcionira na jedan čudan način. Dakle, ništa protiv ljudi u povjerenstvu, a i ne znam koji su to ljudi. Ali Banožić je lopina, dakle, ništa se ne mijenja. Idemo razgovarati o tome kako je upravljao državnim nekretninama i kakvi su tamo dokazi. To će njega sad kazniti sa 2000 kuna. Njega naprosto treba staviti u istragu. Dakle, i ja želim odgovor. I milion Hrvata, vjerojatno, kako je moguće da ministar državne imovine, dakle, u jednom predmetu navija protiv države za nekakve privatnike koji su obični nakupci, koji ne plaćaju, koji varaju, lažu i on ometa pravdu, ometa da ih se zapečati. Koja je inače zaštita državne imovine? Dakle, ja uđem u posjed i odlučim da neću plaćati najamninu u centru grada. I ne možete mi ništa, ma nemoj. Pa izbacit ću te dimom. To su ove žene htjela napraviti, oni me stavio na putu aktivno, agilno, svom snagom. To je krivično djelo. Zato se ide u zatvor.